Dobar dan i dobrodošli. Danas se igramo ključevima. Izabrao sam ključeve kao jednostavan primjer kako možemo sami napraviti plitki gipsani kalup. Imam nekoliko ključeva različitih veličina, oblika, starosti i oni će mi danas poslužiti kao model. Ključeve slažem na bijelu podlogu, poslije ću ih zaliti gipsom i nastat će kalup koji možemo koristiti za izradu raznih odlitaka. Obično ih koristim za izradu glinenih stvari. Sve skupa nije teško, ali ipak ima malo više koraka u cijelom postupku. Idemo redom. Ključeve ću glinom pričvrstiti za podlogu. Kao podlogu koristim pleksi staklo koje je glatko i još bitnije otporno je na vodu. Razvaljam komadić gline, pritiskom ga pričvrstim za podlogu i u tu glinu utisnem ključ. Ne pritišćem previše, bitno je da se uz pomoć gline ključ sada drži bijele podloge. Drvenim nožićem uklanjam ovaj višak gline. Želim da ostane samo glina koja je direktno ispod ključa. Sve drugo nam ne treba. Ako slučajno uklonimo previše gline, samo dodajmo još malo i onda opet nožićem uklonimo mogući višak. Osnovna svrha gline je dakle da pričvrsti ključ za bijelu podlogu. Ključeve slažem na podlogu jednog do drugog, ali ne preblizu. Uvijek je poslije lakše raditi s kalupom kada su oblici malo udaljeni jedan od drugog. Nastojim ključeve složiti u vanjski pravokutni oblik. Neki od ključeva koje koristim su dosta tanki, pa će nam ova glina još omogućiti da te oblike pod navodnicima malo podebljamo. Vidjet ćemo poslije kako to izgleda na gotovom kalupu. Nakon što sam pričvrstio sve ključeve na bijelu podlogu, još nam je potreban okvir prije nego što možemo krenuti s uljevanjem gipsa. Okvir ću složiti iz ovih kratkih daskica. Na kraju svake daske ljepilom i vicima sam pričvrstio komadić grede. Dvije daske su kraće, dvije su duže i malo sam ih obojao da se lakše snađemo. Slažem daske i to je naš drveni okvir. Daske ne stavljam do samog ruba ključeva, uvijek ostavimo nekoliko centimetara razmaka između modela. Danas je to ključ i unutrašnjeg ruba okvira. Okvir ću pričvrstiti stegama. Možemo koristiti i kopče ili bilo što drugo s čime možemo povezati pojedinačne daske u okvir. Neću koristiti ljepilo, jer je cilj da možemo okvir poslije rastaviti i koristiti ga opet. Sada vidimo čemu služe ovi komadići greda koje sam prije pričvrstio na krajeve svake daščice. Prije no što krenemo s gipsom imamo još nekoliko koraka. Moram biti siguran da gips neće curiti van iz kalupa. To se može desiti na spojevima daskica i te spojeve ću malo popuniti, pod navodnicima fugirati glinom. Oblikujem glinu i zagladim spojeve. Gips mora biti u tekućem stanju da bi ga mogli ulijevati i da on primi oblik da nastane kalup. Ali dok je gips tekuć, on bi mogao malo curiti i zato je uvijek bolje osigurati sve spojeve gdje bi mogao doći do toga. Popunit ću spojeve daščica i spoj okvira s bijelom podlogom. Koristio sam 4 stege da bi povezao daske u okvir. Sad taj okvir još moram pričvrstiti za bijelu podlogu, inače bi se moglo desiti da nam gips prilikom ulijevanja podigne drveni okvir i da iscuri van. Zadnji korak prije gipsa je jako bitan. Namažimo sve naše modele s nečim masnim. Kistom premazujem bijelu podlogu i ključeve uljem. Masnoća omogućuje da se gips ne zalijepi prejako za ključeve. Nastaje u biti tanki zaštitni film koji dijeli gips od modela. Bez masnoće gips bi se primio ključeva prejako. Morali bi ih na silu poslije uklanjati iz gotovog kalupa i sigurno bi došlo do oštećivanja kalupa i onda on nije više upotrebljiv. Gips se nikada neće primiti prejako za nepečenu glinu ili za dasku, ali sve ovo drugo moramo premazati nekoliko puta. Znači bijela podloga i modeli moraju biti premazani.
Sada smo spremni za uljevanje gipsa. Postoje posebne skuplje vrste gipsa za izradu kalupa, ali ako koristite obični gips, probajte barem kupiti onaj s oznakom za električare, obično je nešto tako označeno. Taj gips je obično malo više elastičan od onog najobičnijeg. Neću cijeli okvir ispuniti gipsom, ali neka uvijek bude nekoliko centimetara gipsa sa svake strane modela. Gips treba biti gustoće sirupa i po mogućnosti izbjegavajte grudice jer one mogu pokvariti poslije kalupa. Uljevamo ga polagano, probajmo uljevati na istom mjestu. Nakon uljevanja možemo lagano zatresti kalup, pa ako je neki mjehurić zraka ostao u gipsu, imamo barem šansu da se on digne na površinu, jer ako on ostane, zrak može pokvariti kalup. Mjehurić zraka bi poslije izgledao kao da smo zalili kuglicu. Pustimo gips neka se suši nekoliko sati. Nakon toga pažljivo rastavljamo okvir, uklonimo glinu i polako maknemo ključeve, odnosno modele koje smo već koristili pri izradi. Prije nego počnemo koristiti kalup za odljevanje glinenih modela, pustimo ga neka se nekoliko dana suši. Na ovakav način nastaje jednostavan plitki kalup za izradu glinenih ili gipsanih modela. Što bi mi mogli raditi s takvim kalupom i sa ključevima koji nastaju, to ćemo vidjeti u jednoj od sljedećih lekcija. A kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!